razvijenih 65 naše najmilije. Ja kao prvo neću dužiti, samo ću da najavim kao prvo našeg stipendiju Zijada Aškja. Da podružim. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في صدق الله العظيم ولذكر الله أكبر الله سبحان ربك لله رب العالمين الفاتحة Poštovana braćo i sestre, poštovani načelnik, gospodara, u Kabul se vas upiše učenje kuranskih ajeta, da ih ako Bog da na sudnjem danu upiše u nagradu šehida, molim Allaha da u ovom svijetu, tako da će biti zaboravljeni, a na budućem svijetu da ih smjesti u najdužiju dužinu zemlje. Amin. Jer ovo je vjerski, ali isto tako historijski dio ovog dana. I ljudi koji su druge vjeroispovijesti, isto tako ubijeni, samo što su bili drugi i drugačiji, samo što su se molili drugom Bogu. Ja bih sad zamolio Praivicu Matića da... Jedan je Bog, nema i dva. I svi smo mi djeca Božja. I svima nam je dao Bog ovo zemaljski život, ali dao i vječni život. Nažalost, evo okupljamo se na ovome mjestu gdje je brat digao ruku na brata. Kao i ona prva smrt što je nastala na zemlji kada je Kain ubio svoga vlastitoga brata Abela. Znamo da čovjek ne živi samo na ovome svijetu, nego da ide u vječnost. Evo, ovdje smo da se molimo za svoje drage pokojne. Mi, djeca jednoga oca, da se molimo za svoju braću. Da ćemo se jednog dana naći u vječnom, boljem životu. Ovdje gdje nema ni mržnje, ni ona ljubav, gdje vlada Otac Nebeski. U ime Oca i Sina vapaja. Ako se gospodine grijeha budeš spomnjao, gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili riječ. Pomozite sveci Boži, u susret iziđite anđeli gospodnji, primite duše njihove, ponesite je pred lice svevišnje. Pomolimo se. Bože, po čije milosrđu mirno počivaju duše vjernika, udostoj se blagoslovi. Nedužno ubijenih Sanjana, poštovani prisutni Sanjani i svi drugi poštovani predstavnici vjerskog, političkog života općine Sanski most kantona, toplo vas selamim, pozdravljam i općine Sanski most. Zbog specifičnosti trenutka i situacije bit ću kratak. I reći ću samo da pravda polako, ali sigurno sustiže one koji su ovo sve prouzrokovali, počev od rata pa do ubijanja, stradanja i svega daljeg. Znamo da je pravda spora, ali doći će. U ime općine Sanski most ja bih se zahvalio još uvijek nepoznatom, tako da kažem, donatoru koji je ovu parcelu otkupio i kako sam dobio informaciju, predaće je mjesnoj zajednici Šehovci, gdje ćemo, ako Bog da, u idućoj godini općina Sanski most, mjesna zajednica Šehovci, ovdje na ovom mjestu napraviti spomen obilježje dostojno ovih ubijenih ljudi, jer svih ovih godina smo mi obilježavali dosta skromno. Znamo da su sva stratišta u općini Sanski most obilježena na dostojan način, a ovo je znači zadnje i jedno od najvećih stratišta koje mora biti obilježeno
na poseban način. Hvala vam. I dobar dan. Kao što smo već napomenuli, danas se ovdje nalazimo da obilježimo jedan stravičan zločin koji se desio u našem gradu. Kao što je Ado već pomenuo, ovdje je ubijen moj stric, Besim Talić, koji je imao samo 16 godina kada je ubijen. Također ovdje sam izgubila i dida Rasima Talića. Tako da s pravom mogu reći kao član porodice ubijenih da nikakva ovozemaljska kazna ne može spasiti, odnosno pomoći porodicama ubijenih da njihova bol se ukloni. Međutim, ono što možemo uraditi jeste dovesti one počinioce, one koji su ubili ove nedužne ljude pred lice pravde. To će zasigurno ublažiti bol ubijenih, porodica ubijenih. Godina dolaziti u ovolikom broju i ako Bog da i u većem. I također ono što želim reći jeste da... 15 godina. 19 godina je majka Hasiba čekala da krvolok njenog Adnana i Muhameda sjede na stolcu i nije dočekala. 19 godina majka Sabira čeka da krvolok njenog Elvira sjede na stolcu, da čeka pravdu. I ko zna hoće li dočekati. Ali jedna stvar opet tješi, a to je da je onaj gore pravedan. I da pravda ako neće biti stignuta na ovom svijetu, bit će na onom. Ja znam kako se osjećate. Poštuje svoju vjeru, poštuje tuđu vjeru. Jer iduće godine navršava se 20 godina. To je to. Hvala vam. إذن لله الفاتحة. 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 إنما تنذر